Za biskvit sa orasima 5 biljanjaka izmiksat ću čvrsti snijeg. Postepeno dodajem 150 g šećera. Ubacit ću 150 g mljevenih oraha, a pola praška za pecivo pomiješat ću sa 2 žlice brašna i dodati bjelancima. Pjenjačom je potrebno sve lagano sjediniti. Tepsiju promjera 21 x 36 cm pouljit ću i pobrašniti. Pripremljenu smjesu rasporedit ću u tepsiju i staviti peći na 180 stupnjeva oko 25 minuta. Nožem ću odvojiti bočne strane, a špaklom ću si pomoći odvojiti dno biskvita od tepsije. Prebacit ću na tacnu. Za drugi biskvit 5 biljanjaka izradit ću čvrsti snijeg i postepeno dodavati 150 g šećera. Pola praška za pecivo dodat ću u 2 žlice brašna, promiješati i dodati bjelancima. Dodajem i 100 g kokosa te ću sve zajedno pjenjačom sjediniti. Istu tepsiju ponovo ću pouljiti i pobrašniti. Smjesu ću rasporediti po tepsiji i nastavljam peći na 180 stupnjeva oko 25 minuta. Pečeni biskvit istim postupkom kao prethodni vadim iz tepsije. Sada je na redu krema za koju u 10 žumanjaka dodajem 120 g šećera i pjenasto miksam. Dodam jedan puding od vanilije i malo mlijeka od 400 ml i nastavljam miksati. Ostatak mlijeka stavit ću kuhati. Pripremljene sastojke dodajem u uzavrelo mlijeko i miješam dok se ne skuha. Vruću kremu prebacit ću u drugu posudu, pokriti prozirnom folijom i ostaviti da se ohladi. Ohlađenoj kremi skidam foliju, malo izradim i dodam 250 g margarina sobne temperature. Na biskvit od oraha premažem pola kreme. Prekrijem biskvitom od kokosa i premažem ostatak kreme. Za kraj kolač ću posipati kokosom i staviti ga na hlađenje. Prije rezanja nož ću umočiti u vodu da se biskvit sa kokosom ne kida prilikom rezanja.